Na parlamentarnim izborima biramo tko će snimući u sabor. Sabor čine zastupnici, ljudi koji će predstavljati nas i naše interese. Odluke će donositi u naše ime i za naše dobro. Ali biramo samo mi koji izlazimo na izbore. Ovo su najvažniji izbori jer biramo one koji će sutra pretlakati, raspravljati i glasati o tome. Kakva će biti škola za našu djecu? Kolike će plaće imati naši asistenti i prevoditelji? Kakav će status imati roditelji gluhe djece? Te naposljedku koliko ćemo plaćati porez? Ona opcija koja dobije najviše glasova na izborima formirat će vladu, postaviti premijera i ministra. Premijer je najmoćnija osoba u hrvatskoj politici jer upravlja radom vlade koja predlaže zakone a donose mnoga važne odluke. Zastupnici u Saboru imaju još jednu vrlo važnu zadaću, kontrolu vlasti. Oni će kontrolirati rad vlade, što znači da mogu smijeniti ministra i premijera, a mogu i pokrenuti postupak za smjenu predsjednika države. Prije nego što izađem na izbore, pratit ću izjave kandidata, proučit ću programe stranaka i razmislit ću tko će me najbolje predstavljati. Da smatram odgovornim prema zajednici u kojoj živim. Izađimo, da nas čuju!